me izvijestila da je štrajkaški odbor donio odluku o obustavi štrajka. Danas na sjednici vlade će biti odluka, među ostalim i odluka o ukidanju odluke o neplaćanju štrajka, tako da će svi zaposlenici, svi službenici i namještenici u pravosudnim tijelima dobiti punu plaću za srpanj, bez obzira što su zapravo iskazali svojim predsjednicima da su bili u štrajku. Vaš kolega Primorac je malo prije putio nas je da pitamo ministre koji su sudjelovali na razgovorima i pregovorima sa svim sindikatima do sad vezano uz povišice plaća i rekao je da misli da nije dovoljno iskomunicirana činjenica da ova povećanja plaća sada ne znače bolje startne pozicije za povećanje plaća od 1.1. Jeste li vi stekli dojam da sindikati traže bolje startne pozicije, da bi im se više povećale plaće 1.1. a da ne shvaćaju da u biti sadašnja povećanja znače manje povećanje 1.1. Pa čujte, povećanje kroz novi zakon, novu uredbu idu temeljem metodologije utvrđivanja složenosti radnih mjesta i utvrđivanja koeficijenata sukladno toj složenosti. Dakle, imamo 14 parametara kroz tu metodologiju i ministarstvo će zapravo provesti svako radno mjesto kroz tu metodologiju i utvrditi zapravo koji koeficijent odgovara tom radnom mjestu. Tako da, to je nešto što nas čeka, što ministarstva već provode, dakle, to se zove proces konsolidacije radnih mjesta. U drugoj fazi, kad ministarstva to naprave, onda se uključuju sindikati, onda se s njima zapravo razgovara o tome i u konačnici, dakle, bi se trebala izraditi uredba koja bi trebala prije svega ukloniti sve ove anomalije koje smo imali do sada, dakle, 506 različitih dodataka koje bi trebalo biti ugrađeni u koeficijente. Dakle, to bi bili takozvani hibridni koeficijente. Sad, što će se dogoditi, teško je u ovom trenutku prognozirati, dakle, slijedi nam ono intenzivno razdoblje konsolidacije radnih mjesta i utvrđivanja tih koeficijenata. Tako da, vidjet ćemo u sljedećih nekoliko mjeseci.